Želim se zahvaliti potpredsjedniku vlade i ministru gospodinu Bačiću na današnjem dolasku. Od ranoga jutra smo krenuli sa radnim sastankom gdje smo prvenstveno definirali postojeću situaciju i nadolazeće nam korake oko ljudi koji su na području Velike Gorice stradali u petrinjskom potresu, definirali rokove. Nakon toga smo obišli obitelj u Mraclinu gdje je gotovo kuća pred samim završetkom i gdje će u mjesecu ožujku ta obitelj ući ponovno, hvala Bogu, u svoju kuću i u svoj dom. Vidljiv je jedan napredak, izražavamo zadovoljstvo nakon svega što smo čuli i vidjeli i očekujemo da, ono što je najbitnije, 27 obitelji koji su danas, neki su u kontejnerima u Velikoj Gorici, budu do ove zime u čvrstim objektima na načine koje ćemo u svim onim modelima koji su nam sada u velikoj i širokoj lepezi ponuđeni definirati upravo sa njima. Dakle, 20...